Slavko, evo nas ovde kod piramida, kod Samira. Vi ste ovde tri dana sa vašim učenicima i saradnicima, među ostalom to su i lekari. Radite na besplatnom bioenergetskom tretmanu ljudi koji dođu ovde da se požele na nešto u nadi da će im biti bolje. Moje pitanje kao prvo bi bilo kako ste i gde ste to naučili da radite, jer vi kažete da je to moguće naučiti. Pozdravljam sve vaše krug gledatelja ili bilo koga koji će pogledati ovaj intervju i hvala vam što ste došli iz Subotice na ovo prekrasno, predivno mjesto. Skromno bi se usudio reći u ovom trenutku energetski centar svijeta. Prvo, nalazimo se na mjestu 5 piramida, najdrevnije piramide na svijetu. Drugo, energetsko mjesto su iscijeliteljski tuneli. Samo ovo područje je prekrasno, a u isto vrijeme 30-ak nas iz našeg tima bioterapeut je trenutno ovdje i točno tako kako ste kazali, ima ih liječnika, ima svakakih profila. Ali energetski centar, jer mi kad radimo, radimo sa univerzalnom životnom energijom i onda energija se kanalizira preko nas ovdje i tako je u istinu sad ovo jedna energetska bomba na zemaljskoj kugli. Ljudi koji dolaze do nas, ljudi imaju ozbiljne zdravstvene probleme koje najčešće nisu uspjeli riješiti na neki drugi način i onda se logično proba nešto drugo i to je jedna prekrasna situacija kad ljudi dođu u tu poziciju da shvate da ako nešto ne ide, ako se nešto ne može na jedan način riješiti, da se pokuša naći neki drugi. Jer vi nikad ne znate... Nema univerzalnog liječnika, znači nema doktora koji može izliječiti sve bolesti, barem ja ne znam za takvog, ali kad vi probate jedan vid liječenja, drugi, treći, četvrti, možda će se naći nešto što će čovjeku konkretno ovome koji ima potrebu pomoći. Pitali ste me gdje sam ja učio? Da. Ja sam učio i bioenergoterapiju i druge discipline, znači ja se bavim energetskom medicinom. To su vladam vještinama 6 do 7 različitih vidova iscjeljenja energetskih, odnosno još bolje rečeno, preciznije i točnije, duhovno energetskih. Možda bi bilo nekorektno nabrajati 20 učitelja ili koliko sam prošao, to su vrlo ozbiljne i složene edukacije kad govorimo o energijama. A isto tako sam prošao i edukacije i službene medicine iz raznih područja koje mi, ja se ne bavim službenom medicinom, isključivo energetskom medicinom, energijama, ali učio sam i medicinske predmete, dosta njih. Prvo su bili službeno na programu, znači na studijskom programu kojeg smo završavali na medicinskom fakultetu, a drugo, vi kad uđete u ovo područje, onda i sami želite istraživati, vidjeti što vam to može pomoći da lakše možete obavljati svoj posao iscijelitelja. Tako da su edukacije složene koje sam do sada prošao. U ovom slučaju, vi ste došli ovde kod piramida, kao što kažete, energetski centar, ali nekih priloga što smo videli, živite i radite u Bugarskoj. Šta vas je tamo privuklo? Znači, mi ovdje, naš tim, konkretno, znači, ovaj prekrasan park Ravne 2 na Bosansku dolinu piramida, ove godine smo 5. put za redom volontiramo, besplatno liječimo sve ljude koji žele doći do nas, koji mogu na kraju krajeva, imaju potrebu, jer veliki je tim nas koji smo došli. I ovo je prekrasno, stvarno je prekrasno. I za nas, mi se dobro osjećamo. Znate, kad vi nešto poklanjate nekome, dobro se osjećate. A kad mi vidimo rezultate tako što vidimo, a mogli ste i vi vidjeti sad dok ste tu bili nazočni u sali, što se događa, kako ljudi dolaze do nas, a kako izlaze iz naših ruku. To je trenutna transformacija, se odbija. Da, kazali ste, živim u Bugarskoj, istina. Ja radim u Bugarskoj. Prije sam radio u mnogim državama po Evropi ili još na nekim drugim kontinentima, međutim, teško bi mi bilo odgovoriti što je to mene privuklo u Bugarsku. Znate, ja
započeo sam neki moj duhovno-energetski osobni razvoj koji nije vezan za iscijeljenje. I onda sam počeo slušati svoju intuiciju. Ili ako još točnije hoćete, svoje srce. Sam pustio nek me srce vodi. Tamo gdje se dobro osjećam, rado se vraćam. Tamo gdje mi nije ugodno, doći ću, vidjet ću i neću imat neku želju doći. A Bugarska, mala je riječ, ona, ježim se sad dok vam to govorim, da se dobro osjećam. Bugarska je jedna prekrasna, sveta država. Mi, energetski senzitivni ljudi, koji ili nekim koji osjećaju energije, ili mi koji se bavimo energijama, znači moj poziv je da se bavim energijama, u Bugarskoj doživljavamo jedno prekrasno čudo, da se otvaramo do maksimuma. A to je jako rijetko na planeti našoj. Jedno od takvih mjesta je upravo ovo gdje se sada nalazimo, Bosanska dolina, piramida, i tu je moguće. Međutim, Bugarska je cijela država takva. Ljudi koji su vidoviti, koji mogu vidjeti energije, oni to vide. Vide Bugarsku kao svijetlu državu, što je istina. Nažalost, naše države, moja u kojoj sam se ja rodio, ili Hrvatska država u kojoj živim, ili država iz koje vi dolazite, naše države bivše Jugoslavije, nemaju tako nešto, imaju malo drugačije energije. A isto tako i energije u nama susjednim državama po Europi, a i tamo gdje sam ja odlazio da iscjeljujem ljude, to su teške energije. Ako vam u tvrdoći kažem da je ovdje spužva i paučina, a tamo armirani betonom, da ćete vjerojatno i vi, vaši gledatelji, razumjeti o čemu pričam. I onda jedan takav čovjek kao ja, s tim s čime se bavim, kad nađete jednu takvu državu koja vam otvori srce i dušu, u kojoj vi možete biti svoja najbolja varijanta u trenutku i napredovati, razvijati se, onda jako dobro prepoznajete i nećete otići iz nje. Ja se nadam. A s druge strane sam izuzetno zahvalan bugarskom narodu i bugarskoj državi. Oni su mene prigrlili sa raširenim rukama i otvorenim srcem. Od tamo se ne odlazi. Svi moji učenici koji su iz drugih država ili pacijenti koji dođu na liječenje imaju jedan ozbiljan problem. Njima je teško otići iz Bugarske. I onda se... Ma, vraćaju se samo tako. Vjerovali ili ne, ljudi plaču kad odlaze iz Bugarske. Dotle. A reći ću, ponovit ću riječi jedne duhovne učiteljice, ponovit ću riječi koja kaže: Bugarska, Indija i Tibet su tri svete države. Tako da, shvatite, to je tako. U Bugarskoj takvih energetskih, svetih, prekrasnih mjesta ima, ja otkrivam malo po malo. Cijela je takva, ali neka su mjesta izuzetno posebna. I evo, iskoristio bi prigodu i vaše gledatelje, poznanike ili neke koji će vidjeti ovu emisiju, pozvao da dođu u Bugarsku. Konkretno? Krstova gora. Krstova gora. Manastir Sveti Ivan Rilski. Rupite, mjesto gdje je sahranjena Baba Vanga. Božje oči, jedno specijalno posebno energetsko mjesto. Ili Veliko Trnovo. Carski grad, prijestolnica Bugarska, nekadašnja prijestolnica careva Bugarske države, kraljeva i hanova. Između ostalog, za vaše gledatelje će biti zanimljivo, tamo je sahranjen Sveti Sava. To je velika veza, donio je pismenost u Srbiju. Ja sam bio iznenađen, nisam znao. Nažalost, moja edukacija nije bila tolika da sam znao gdje je Sveti Sava sahranjen. I takvu jednu posebnu energiju sam osjetio u toj crkvi, u muzeju. On je sahranjen između bugarskih hanova, kraljeva i careva. Hvala na informaciji. Da, tako da pozivam, to je prekrasno mjesto, taj sami Carevec. To je brdo koje je rijeka zaokružila, skoro potpuno. Tamo kad dođete, to su fantastične energije. Tu se otvara potencijal svakog jednoga, naravno, to je zdravo. Hvala. Hteo bih još jedno pitanje vezano za aure. Da li ste ovdje, ja, kao što ste mi dozvolili da snimam tako radove, terapiju, da li se ovdje radilo nešto sa aurama, ako bi eto mogli da kažete? Znači, cjelokupna bioenergoterapija se odvija u tri
ljudska tijela. Vi ste kazali aura, pretpostavljam da mislite na energetsko tijelo. Pa da, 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 da. Znači, 90% iscijeljenja se upravo tamo odvija. Svi ovi što ste i snimali, moje kolege koji rade, svi radimo u energetskom tijelu. Bolest, dijagnoza sa kojom čovjek nije rođen, se prvo razvija u auri i nastaje u auri. Oštećenje se tamo vidi. Može biti još jedan dublji uzrok. Može biti još i na jednom tijelu duhovnom, na samoj duši. Aha. Pa sljedeće mauri, a zadnje koje medicina prepoznaje ili mi ljudi kao tegobu, mada već tegobe se osjeti u auri kad ih nema na fizičkoj razini, je fizičko tijelo. Znači, ako se ne iscijeli tamo gdje je nastala, recimo ako je duša na duhovnom najdubljem, ili ako je tam sve u redu, može nastati u auri koje ste vi spomenuli, sljedeće, ta čovjek može osjećati simptome tegobe, ali nema dijagnoze, a ako već dođe do dijagnoze, to znači da je u auri eskaliralo izuzetno. I šta sad mi radimo? Glavno tijelo na kojem radimo je energetsko tijelo, je aura. I kad maknemo bolest od tud, ona će najvjerojatnije nestati munjevitom brzinom iz samog fizičkog tijela. A ako je još krajnje najdublji tijelo gdje je neka bolest kao energija nastala, ona nije tamo nastala kao fizička bolest, jer tek je to u fizičkom tijelu, onda znači trebalo bi napraviti iscijeljenje i tamo. Bioenergoterapija je taka savršena božanska tehnologija koja ide istovremeno na tri tijela. Mi radimo u auri, ali ona odlazi, znači bioenergija ima informaciju o ljudskom zdravlju i odlazi i na uzrok, a i na samu dijagnozu. Znači uzrok nastanka bolesti, ali i na samu dijagnozu. Tako da upravo ste, tu mi radimo i takav lauri. Hvala vam. Najvešte, da li bi nam možda samo još rekli vaš sljedeći korak, recimo u okruženju, da ćete ovako nešto održati? Znate kako, ja imam firmu u Bugarskoj i liječim ljude tamo. To je jedina destinacija u kojoj ja službeno radim. Ovake akcije samo držimo jednom godišnje upravo ovdje. Gospodin dr. Semir Osmanagić me je pozvao da dođemo i više puta u godini. Međutim, to je složena operacija, jer mi tu veliki broj ljudi, to su ljudi iz raznih profesija. Evo, malo prije smo spominjali liječnika, oni imaju svoje ordinacije, svoje pacijente. I onda izdvoje svoje vrijeme, slobodno, da odvoje, jel, iz Bugarske doći ovdje. Mi provedemo 5 dana, imamo mi za sebe malo, meditiramo, obilazimo ove prekrasne komplekse ovdje. To je znači tjedan dana, 7 dana se odvoji, nije to baš jednostavno. Drugo, iz Bugarske doći ovdje u tolikom broju, 50-ak ljudi, to je, potrošimo mi neki 50.000 eura. Jel, besplatno radimo ovdje, a neko troškove mora pokriti, to radimo sami. Tako da nije jednostavno organizirati ovako nešto, a i vremenski nije. Mi imamo okupljanja za nas iz tima bioterapeuti. Ako neko od pacijenata dođe, kad se mi skupljamo po neki vikend kao team building, onda meditiramo, liječimo jedni druge. Ako ima neko od pacijenata, dobro mu dođe isto tako. A osim ovog, radit ću nešto sad u avgustu mjesecu u Belom Manastiru u Hrvatskoj. Biće organizirane trodnevne terapije, ali te nisu besplatne. Biće s jednom mojom kolegicom, učenicom, koja će ordinirati od avgusta mjeseca pa nadalje u Belom Manastiru. Ja pozivam vaše gledatelje, pogotovo vas tamo iz Vojvodine, koji ste blizu, do Belog Manastira nije daleko. To je mirno okruženje, pitomi, prekrasni ljudi, Baranjaca, jedna multinacionalna sredina kao i Subotica, uopće nema nikakve razlike. Predivna, koja ima otvoreno srce i rado dočekuje ljude od svakud, pa mogu doći potražiti pomoć kod nje. Ja ću biti od 21. do 23. augusta skupa s njom tamo. I ako neko ima potrebu, želju, evo, možemo se vidjeti tamo. U redu, hvala lijepo. Ja ću doći. Pitanje je samo da, možda da kažemo gledalcima, možda koliko bi koštalo to što niste? Znači, ovo što radimo bioenergoterapiju, te seanse će u trodnevne, 3 seanse, sve skupa košta 100 eura. Ja ću tamo raditi druge vidove iscijeljenja. Radit ću iscijeljenje aure, direktno, samo aure, znači bez dodira ovog, i radit ću još ta najdublja iscijeljenja, iscijeljenja duše. To je tek složen proces, individualna seansa od sat vremena.
ali ne bih vam govorio o tim cijenama za to, to se treba naručiti, tajnica će dati precizne informacije i upute. Da li je to vezano za nasljeđe porodično koje se gomila na duši? Ovako, znači, ta iscijeljenja na duši, ja ih pravim i ono što sam do sad vidio, šta izlazi kao temeljni, osnovni uzroci, je jedno to koje ste vi sad spomenuli, obiteljsko nasljeđe ili može se reći obiteljsko prokletstvo. To je sustav kad je neko iz obitelji u generacijama prije nas. U mojoj praksi do sad je bilo i 20 generacija unazad gdje je neko nešto napravio gadno. Bio je slučaj kad su ljudi iz vaše države u kojoj živite dočekali jednog rumunskog zlatara. Došao je u onaj region Negotina. Tamo se isto govori vlaški jezik, jel? Rumunski. I potražio je prenoćište, govorimo o drevnom vremenu. Bio je konjom je došao. I hotela naravno nije bilo u to doba i pokucao je na neku kuću. Ljudi su mu otvorili vrata, mladi domaćin. Pitao je mogu noćit, može. I onda veli, ali ja imam konja, imam neku opremu, to bi u kuću trebao, nije da pita šta je, pa kaže to mi je zlato, ja želim otvoriti zlatar. Taj ga je smjestio u kuću, otišao u drugu kuću kod svog brata i rekao o čemu se dogovara, i dogovorili su i ubili su ga i opljačkali. Ti ljudi su stvorili obiteljsko prokletstvo. Ja kad sam radio na pretku iza njih, njegova duša je to sve kazala, on to naravno nije znao, nije mogao vjerovati. A što je se desilo? Kad se vraćao nazad iz Sofije za Srbiju, bio mu je ujak u auto. I on je to ispričao ujaku. Šta je izašlo? Šta je se desilo? A ujak mu kaže, pa to je se desilo, mi to svi znamo, ali vama djeci nismo htjeli govoriti. Znači, neke gadne stvari, šta je izlazlo? Nekad braća trebaju podijeliti metak ili sestre i onda se pojavi neko koji prevari ove druge, pa je uzme sve sebi. I onda se stvori obiteljsko prokletstvo ili neko ubio ili je neke velike prevare napravio i stvorio je. I onda mu se pokoljenja generacije vraća se, što bi rekli, na djeci, unucima, čukunucima, pravunucima. Kako se to čisti? Upravo je to iscijeljenje na duši. Sve se može maknuti. Znate, ljudi imaju u nekim situacijama karmički, nose na svoj duši nešto od prošlih života. Znate, nismo mi svi bili ispravni. Vi se sad bavite između ostalog novinarstvom, ja sam iscijelitelj. Ko zna ko sam ja bio u 20 života prethodni? Možda nisam bio takav, pa sad treba određivati. Kad radimo izvorno iscijeljenje na duši, duša to kaže sama šta je, koji je problem, kakav je, ja tada mogu iscijeliti, jer su mi date te ovlasti od ozgo da to mogu napraviti. Onda, znaš, šta još izlazi? Izlazi, ima nešto, vi u Vojvodini to malo znate za to, ali tamo ovi koje sam malo prije spomenuo, Vlasi itekako dobro znaju, ili ovdje u Bosni ili recimo u Bugarskoj to svi znaju, postoje energije kad neko nekom nešto napravi. Pa znate, ono kažu ureko ga ili mu napravio ovo, da ne upotrijebim još grublje riječi koje su nažalost točne, magija. To se nekad desi u prošlim životima, a nekad je to napravljeno sada. Ili je neko nekog ukleo, prokleo. To su vrlo, vrlo moćne energije koje smetaju i jako teško se čovjek može napraviti. To ne mora znači da je nužno vezano za zdravlje. Može biti za vrlo druge neke sfere života, svakodnevne koje su nam u poslu, u ljubavi, znate, ono, nesretan čovjek i ne može, ne zna se šta je, a inače dobar. Ovdje je dobar, ali nešto ima tamo. I s tim energijama ljudi prvo ne moraju nužno znati da je to napravljeno na njima. A i kad ima, opet je duša sama rekne šta je i onda tamo čovjek koji gradimo vidi sve i ko je napravio, šta je napravio, zašto, koji je motiv, kako je platio. Sam pacijent sve to kaže i sve to vidi dok to radi. Znači, i onda ja mogu to raskinuti, maknuti. A znate, nekad imaju ljudi, imaju ugovore s vrakom. I to ima. Napravila duša, poželjela je nešto što nije bilo njeno, što je Bog nije namijenio, pa je htjela prevariti Boga, a onaj drugi se vrlo rado odazove. Dorian Gray. Tako je. I ode duša. I to se može riješiti. I to se može riješiti kroz ovaj vid. Tamo izlazi još
i emocionalni problemi kad neko dijete, svi smo bili djeca, jel? Nekad pa nismo dobro i kvalitetno odgojeni, nismo dobili pozornosti i ljubavi od roditelja, od bliskih ljudi, ili nas je neko vrijeđao, emotivno ranio, psihički zlostavljao i bilo kako, to su strašne priče. Tamo izlaze kad su roditelji silovali djecu, i to dok su bili mali, curice male, strašne priče izlaze, ono, za ne povjerovati. To su traume koje ljudi nose u sebi, kako se taka osoba može, ne može se riješiti. Ima i teži oblika energije koje su vrlo nezgodne, a o njima ne bi baš ovako ni govorio kad ljudi dođu. Samo jedan strašne, strašne, to vam se radi po iscijeljenje od tih energija, rade crkvene institucije, a isto tako se mogu raditi, to su vrlo, vrlo, vrlo opake energije, vrlo moćne. I to se vidi kad ljudi imaju takve situacije. To se vidi po čovjeku. Da, vidi se, apsolutno. Jer to drugo iz njega govori. Hvala vam najljepše, Nataniću. Vidit ćemo se. Zahvaljujem i pozdrav vama. Hvala. Hvala.